Božićna čarolija stigla je u grad. I to kroz izložbu Perje, jabuke i zrno soli. Riječ je o povijesnom prikazu božićnog nakita koji je posjetitelja muzeja Brodskog Posavlja podsjetio na čaroliju Božića, no i vlastitu obiteljsku priču. Prvo što sam vidjela, to su, mi smo ih zvali salon bomboni. To su bili običan šećer nakvašen, ali to je bilo nešto prekrasno. Evo ovaj gore bor sa onim bombonima, sa onim kuglicama i lamete one starinske koje smo imali svi na borovima prije. Znali smo skinuti, zapravo ja jedinica sam bila, skinuti ovoj pojest ono iznutra i ponovo saviti. Zbirka božićnog nakita iz 19. i 20. stoljeća dio je fundusa Zagrebačkog etnografskog muzeja i prvi puta dostupna za razgled u Slavonskom Brodu. Svi ljudi zapravo na svijetu vole Božić. U tome smislu u Muzeju Brodskoga Posavlja se ukazala velika prilika, moram reći ovdje čast, a meni je iznimno zadovoljstvo da u našim prostorima ugostimo sjajnu izložbu Perje, jabuke i zrno soli Etnografskog muzeja iz Zagreba. Tu posebno želim zahvaliti i autorici izložbe, višoj kustosici Etnografskog muzeja, gospođi Danijeli Križanec-Beganović i njenom stručnom timu koji su zajedno sa našom višom kustosicom, koja je kustosica izložbe, kolegicom Karolinom Lukač, uprizorili evo, nešto što je, rekao bih, ovako ne svaki dašinje. Za ovu nesvakidašnju izložbu Muzej Brodskog Posavlja posebno je oličio zidove, a uz autoricu izložbe Danijelu Križanec-Beganović, kustosice izložbe je Karolina Lukač iz Brodskog muzeja. Sam postav pregled je nakita koji se koristio u domaćinstvima u različitim hrvatskim krajevima. Ovdje ćete moći vidjeti uglavnom onaj nakit koji je, dakle, izrađivan za vlastite potrebe i moći ćete vidjeti iz kojih sve materijala su ljudi tijekom 20. stoljeća izrađivali taj nakit. I dok su se u 19. stoljeću ukrasi uglavnom svodili na one jestive i napravljene od papira, već od kraja stoljeća pojavljuju se kupovni ukrasi, i to različiti od stakla, voska, a neki od posve posebnih materijala, primjerice perja. Na ovoj izložbi možete vidjeti dva drvca koja su izrađena od perja. Perje se, dakle, bojilo u zelenu boju, od njega se izrađivao, su se izrađivala ta drvca. No isto tako na izložbi od perja možete vidjeti i božićni luster, dakle u Hrvatskom Zagorju, ali u svim krajevima gdje je bilo gusaka i peradi, ljudi su znali koristiti ono lijepo bijelo perje kao nekakav dekorativni element. Izložba prikazuje još neke raritete, primjerice ukrase od soli. Što sam pronašla da se u Njemačkoj, u Salzburgu i u nekim tako mjestima koji su uz rudnike soli i dan danas proizvode ukrasi, pomalo nalik na ove, ali to nam je logično zato što su kraj rudnika soli, a sol u stvari kada se kristalizira vrlo lijepo izgleda. U Slavoniji tako nije bilo nakita od soli, no u bogatoj tradiciji izrađivali su se od dostupnih materijala i plodova. Jabuke i pozlačeni orasi stavljali su se, na tu baš to ne vidite, kod nas su često stavljali trake od, isprepletene trake od raznobojnog papira, kao lanci povezani, stavljali su se komadići vate koje onako kao da simboliziraju snijeg. Kroz stoljeća su se tako mijenjali običaji i ukrasi, materijali, tehnike izrade, no božićni su blagdani obojeni čarolijom i posebnim ugođajem nekada, a i danas. Ova izložba u Slavonskom Brodu će biti dostupna za razgled sve do siječnja 2022. godine. Svako ko dođe zapravo ostati će toplinu u ovome vremenu, mjesec ili nešto dana prije samoga Božića. Neka to posluži kao podsjetnik na uspomene koje svi skupa nosimo, a tiču se Božića, božićnih blagdana i Božića kao jednog obiteljskog blagdana zapravo. Jel? I svi su na posjetitelji naravno dobro došli u što većem broju uz puno dobre volje i svega onoga da malo na trenutak zaboravimo na tešku situaciju i evo okruženju u kojem živimo.